U okviru provedbe projekta jačanje kapaciteta drvnog klastera Slavonski hrast za popularizaciju STEM-a održana je prva edukacija pod nazivom Komunikacijsko-prezentacijske vještine. Ukupna vrijednost projekta je nešto veća od 1.716.000 kuna i u cijelosti je financirana iz Europskog socijalnog fonda. Kroz 3 dana provedbe edukacije zamišljeno je da tim stručnjaka, dionika, kako je istaknuto, usavrši svoja znanja i stekne kompetencije za provedbu daljnjih aktivnosti ovog projekta. Projekt se u biti sastoji od 3 faze. Prva faza je da naše članove projektnog tima dodatno osposobimo za izradu radionica, jer u sklopu projekta će se provesti 50 radionica na području Vukovarsko-srijemske županije za djecu od vrtićkog uzrasta, srednjoškolskog, osnovnoškolskog uzrasta do fakulteta. Ova edukacija temeljila se na komunikacijsko-prezentacijskim vještinama. Ako je osoba dovoljno entuzijastična i zanimljiva, vjerujem da pričamo o nekoj najbanalnijoj stvari, ljudi bi nas zapravo slušali. Znači, prvenstveno ovisi o nama samima kakvi smo mi izlagači. Način kako govorimo, kako stojimo, kako naš položaj lica, osmijeh, niz različitih čimbenika utječe na vrlo dobru prezentaciju. U razdoblju od 2011. do 2016. godine više od 50% upisanih studenata u Republici Hrvatskoj odabralo je društvene i humanističke znanosti, dok se broj upisanih studenata u STEM kontinuirano smanjivao. Projekti poput ovog, odnosno ovaj, je osmišljen u tu svrhu da se populariziraju biotehnološke znanosti, da bi ta naša šuma, koja je najveće bogatstvo Vukovarsko-srijemske županije, bila iskorištena na nekakve znatno bolje načine nego što se trenutno iskorištava. Trajanje projekta je 2 godine, a projektni partneri su Šumarski fakultet iz Zagreba i Drvodjelsko-tehnička škola iz Vinkovaca. Ovaj projekt je dio naših aktivnosti, nastojimo ih integralno razviti sa svim dionicima, tako da mislimo da smo na pravom putu. Mi ta znanja moramo dalje znati oplemeniti i povezati upravo s onim što je ovaj projekt i čemu će služiti, a to je kako ga prikazati na znanstveni način. A pri tome znanost približiti od onih najmlađih pa do osoba srednjoškolske i fakultetske dobi. Nije isto predstaviti nekakvo znanstveno gradivo djeci vrtićkog uzrasta, osnovnoškolskog uzrasta i srednjoškolskog uzrasta, da bi to bilo njima zanimljivo i da bi ih to potaknulo i motiviralo na rad. Stupit ćemo u kontakt sa školama s područja Vukovarsko-srijemske županije, one koje budu zainteresirane, tamo ćemo provoditi edukacije sa djecom, gdje će profesorice držati razne radionice, edukacije, a sve, kažem, evo, u svrhu popularizacije STEM-a. Ukupna vrijednost projekta je nešto veća od 1.716.000 kuna i u cijelosti je financiran iz Europskog socijalnog fonda. Ono što nam je sad primarno u ovom nekakvoj prvome dijelu projekta je znači edukacija članova projektnog tima, da mi ojačamo svoje vlastite kapacitete kako bi onda kasnije mogli to prenositi na dionike projekta. U konačnici da izmotiviramo ljude, da im ukažemo na važnost i značaj drvoprerađivačke industrije i samoga šumarstva.